Znači ovako... Nešto mi kad radimo, radimo kako spada. Napravimo proizvod. Tvrtka također ima i niz certifikata kao što je EMAS i kao što su razni ISO certifikati i poslujemo na hrvatskom tržištu i na tržištima bivše Jugoslavije. Također bavimo se regeneracijom opasnog otpada i radimo reciklažu u gotovo 100%-nom iznosu. Okay. Prije svega na pozivu da posjetimo Premifab. Premifab je jedan od najboljih primjera oporabitelja u Republici Hrvatskoj i inače jedna od rijetkih tvrtki koja u ovom trenutku ima EMAS certifikat koji je dodijelio Ministarstvo gospodarstva i održivog razvoja. Dakle, ova priča je zapravo priča kružnog gospodarstva koju mi u Hrvatskoj trebamo, posebice u kontekstu opasnog, ali i svih drugih tipova otpada. O čemu se radi otpadna otapala koja dolaze iz različitih tvrtki, u Premifab, u nekih 1500, ako sam dobro razumio, 1600 tona na godišnjoj razini, dolaze ovdje i 95% materijala koji ulazi, dakle od 100 litara, 95% litara tog materijala se vraća tvrtci kao materijal koji se može ponovno, kao sirovina koja se može ponovno, odnosno tablo koje se može ponovno koristiti, što je fenomenalna stvar. Na ovaj način Premifab u sustavu gospodarenja otpadom Republikom Hrvatskom Hrvatska sudjeluje na najbolji mogući način. Ono čemu se veselimo je činjenica, i to su mi osnivači na kraju krajeva imali priliku ispričati, je da je ova tvrtka, odnosno hrvatski startup, nastao uz veliku pomoć HAMAG BICRA, odnosno Hrvatske banke za obnovu i razvoj. Njihove daljnje investicije, a sljedeće je 80 milijuna kuna u novi pogon koji će biti nekoliko puta većeg kapaciteta u Ivanić-Gradu, trebali bi dobrim dijelom zadovoljiti potrebe hrvatske industrije, znatno više nego što je to sad slučaj, s obzirom na činjenicu da je Premifab u ovom trenutku jedini igrač, odnosno jedina firma ovog karaktera koja regenerira otpadna otapala u Republici Hrvatskoj. Kako to utiče na našu ekonomiju, osim činjenice da 19 zaposlenih u Premifabu odrađuje sjajan posao, postiže sjajne rezultate za svoje vlasnike, izravno utječu na hrvatsku vanjsko-trgovinsku bilancu na najbolji mogući način, tako da umanjuju uvoz otpadnog otapala, budući se ona, temeljem ovog što radi Premifab, više puta mogu koristiti i krajnji potrošači, odnosno firme iz različitih tipova industrije, od farmaceutske preko industrije automobilske, odnosno nekih firmi iz tog područja, na taj način više puta koriste otpadna otapala koja su poslala na oporabu ovdje u Premifab. Još jednom čestitke, Igore, vama, vašim suradnicima i zahvala na posjetu ovdje.